BBC je, treba im dati Nobelovu nagradu za pristojnost. Znači, da shvatili su da Plenković odlazi. Dobro su shvatili, mislim, to je. Ako je to nakon 100 godina BBC-a njihova razina, onda su mogli gledati N1, ne, ili recimo, ne znam, neku drugu televiziju, pa od njih to shvatili. A ovo što se tiče njemačkih političara, da vidimo koji su. Ja sam vam jasno, već dvije godine objašnjavam kako nas njemačka politika, posebno Auswärtiges Amt, ministarstvo vanjskih poslova koje vodi jedna zelena aktivistica, koja po meni baš ne razumije najbolje odnose u svijetu. Dakle, koliko je to visoko ideološki radikalizirana politika koja polazi, kad je u pitanju Bosne i Hercegovine, nekakvog jedinstvenog prostora gdje su svi građani Bosne i Hercegovine. Ma, super je to. E, to možemo probati ovdje u Koprivnici. Teško ćemo zaboraviti da je ovo ipak hrvatski grad. Ali tu nismo toliko opterećeni time. Međutim, u Bosni i Hercegovini je to jako važno. Bošnjak, Srbin, Hrvat. Pa nisu Srbi i Hrvati nacije od jutros. To postoji godinama, stoljećima, stoljećima. I ti to želiš ugušiti, u tvoja zelena agenda smatra da je to dobro. Tih koji misle da znaju šta je dobro za nas i kako bismo svi trebali oblačiti, grijati, disati, voziti od sljedećeg ponedjeljka mi je dosta.